Ja sam general Miljenko Filipović, supotpisnik pisma 12 hrvatskih generala 2000. godine, kada su nas Stipe Mesić i SDP umirovili preko noći, bez pitanja i mogućnosti obrazloženja. Kolinda Grabar-Kitarović vratila je dostojanstvo nama hrvatskim braniteljima, vratila je dignitet Domovinskom ratu, puno se napravilo za hrvatske branitelje, hrvatsku vojsku i policiju, donešen je jedinstven zakon o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji, vraćena je vojska u Sinj, Ploče, Varaždin, Pulu i u herojski grad Vukovar. Zato se okupimo oko naše predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović za naše nacionalne vrijednosti, za snažnu, ponosnu i sigurnu Hrvatsku. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.